Dobrodošli svi, danas pričamo o Isusovim izjavama o njegovoj božanskoj prirodi. Zdravo Eva, te izjave istinski mijenjaju pogled na vjeru i duhovnost. Počnimo s onim čuvenim ja sam kruh života. Što to znači? To implicira da on hrani naše duhovno ja, ne samo tijelo, kao hrana duši. Zanimljivo i kaže ja sam kruh, živi, koji je sišao s neba. Da time se potvrđuje njegovo nebesko porijeklo i važnost u našim životima. Ja sam svjetlo svijeta. Čini se kao neka vrsta vodstva, zar ne? Točno, svjetlo u tami sugerira da nas vodi kroz neizvjesnost i strah. Ja nisam od ovoga svijeta. Kako ti to tumačiš? Tu Isus naglašava da nije običan čovjek, nego dolazi iz božanskog svijeta. Složio bih se. Također, prije nego što je Abraham bio ja jesam, zvuči kao tvrdnja o vječnosti. Da tu koristi izraz ja jesam, kao da potvrđuje bezvremenost i božansku prirodu. Ima i dobri pastir koji brine za svoje sljedbenike. To zvuči jako blisko. Definitivno. To je metafora nježnosti i zaštite koju pruža svojoj zajednici. Ja sam uskrsnuće i život obećava vječni život, što je ogromno obećanje. Tako je, uvjerava slušatelje u nadu i smisao izvan smrti. Na kraju ja sam put, istina i život. To je kao da kaže da je sam Bog. Tako to i jest. Pokazuje da je jedini pravi vodič do Boga i spasenja. Neki bi rekli Isus ili Bog ili je bio lud. Nema sredine. Da to su te radikalne i duboke izjave koje nas tjeraju na razmišljanje. Baš tako. Ove riječi otvaraju vrata za osobni sud, vjeru i ispitivanje. I na kraju, svaka izjava ja jesam daje ključ za razumijevanje njegove misije i božanstva. Zaista fascinantno. Hvala ti na ovim uvjerljivim objašnjenjima, Adam. Hvala tebi, Eva. Nadam se da smo slušateljima dali nešto za razmišljanje. Definitivno. Dragi slušatelji, razmislite o ovim izjavama i donesite svoj zaključak. Do sljedećeg puta ostanite znati željni i otvoreni za nova pitanja.